Zahvaljujući kapacitativnom zaslonu uočit ćete da radi na sličan način kao i pametni telefon ili tablet. Pokretima kao što su jedan dodir za odabir, dodir i držanje za otvaranje konfiguracijskog izbornika, panoramski pokret za premještanje s dna na vrh stranice, brzi zamah za promjenu stranice ili glazbe, povlačenje i spuštanje za premještanje stavke, stiskanje, razdvajanje dva prsta za povećanje ili smanjenje prikaza karte.